16-godišnji Karlovčanin Karlo Pudina sudjelovao je na kvalifikacijskom turniru ovogodišnje turneje Keeper Battle Euro Tour 2018. u Umagu, te se u konkurenciji 64 natjecatelja plasirao među 32 najbolja. To je sjajan rezultat, pogotovo zato što je Karlo bio najmlađi sudionik ovog prestižnog međunarodnog natjecanja i jedini karlovački predstavnik. Keeper Battle najzabavniji je turnir za nogometne vratare, a jedan od kvalifikacijskih susreta za veliku završnicu, koja će se održati 15. kolovoza u Austriji, odigrava se u Umagu. Ove godine po prvi smo put imali jednog karlovačkog predstavnika, a riječ je o mladom golmanu nogometnog kluba Ilovac. Ja sam taj turnir naišao na Facebook stranici igrom slučaja i pročitao sam o tom turniru i vidio sam da se mogu prijaviti osobe od 16 godina i pošto sam navršio 16 godina, odlučio sam se prijaviti. Radi se zapravo o utakmicama koje se igraju između dva natjecatelja na terenima po dva gola, udaljena oko 16 metara. Natjecatelj može postići gol udarcem lopte po podu ili bacanjem iz ruke, a pobjednik je onaj koji prvi postigne 5 golova iz isto toliko udaraca kao i protivnik. S obzirom da razina nogometnih vještina ovdje nije od presudne važnosti, svatko može pobijediti svakoga, a konkurencija je uvijek poprilično jaka. Pošto sam bio najmlađi, bila je dosta teška konkurencija, ali uspio sam se izboriti među najboljih 32 da uđem i to je to. Odličan uspjeh za mene. Uz predstavnike iz Hrvatske, u Umagu su se natjecali nogometaši iz Slovenije, Austrije i Italije, a 4 najbolje plasirana dobila su mogućnost sudjelovanja na velikoj završnici, gdje sveukupni pobjednik dobiva nagradu od čak 5000 eura. Karlu je ovaj prvi pokušaj služio samo za zagrijavanje. Za sljedeću godinu će se još bolje pripremiti, a tko zna, možda se tada kvalifikacijski turnir održi baš u Karlovcu. Glavni organizator koji je organizirao u Keeper Battle u Umagu došao do mene pošto sam jedan iz Karlovca i pošto je Karlovac središte Hrvatske. Pitao me da li imamo kakvih terena na pjesku i ja sam ispričao da imamo i hotel pored tam Vunskog polja, da imamo lijepo Foginovo kupalište i da je rekao da će doći pogledati i da će se raspitati još. Inače, Karlo je od malih nogu veliki zaljubljenik u sport, a prije nogometa okušao se i u drugim sportskim disciplinama. Prvo sam trenirao od 1. do 4. razreda 4 godine rukomet, onda sam se prebacio na nogomet i sada je 6 godina već kako treniram nogomet. Počeo sam u NK Karlovcu i sad sam u NK Ilovcu. S obzirom da je Karlovac već iznjedrio jednog vrhunskog nogometaša, Dejana Lovrena, koji nas je sve učinio ponosnima na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu, možda Karlo bude nova karlovačka nada za koju će se daleko čuti.